Osječki ferit već odavno je prerastao svoje prostorne kapacitete. Veliki korak za njih stoga će biti izgradnja novog znanstveno-istraživačkog centra elektrotehnike i računarstva, a koji će se graditi na području sveučilišnog kampusa. No prije svega bilo je potrebno izraditi projektno-tehničku dokumentaciju, a za što je proveden projekt sufinanciran iz Europskog fonda za regionalni razvoj. To je negdje nešto preko 1.200.000 eura i tim novcima smo napravili dakle projektnu dokumentaciju sve do građevinske dozvole. Sljedeći koraci uključuju svakako pribavljanje sredstava za izgradnju, što vjerujemo da će se također ostvariti u sljedećim godinama. Imate neke projekcije koliko će biti vrijednost samoga projekta izgradnje? Pa po nekim projekcijama vrijednost projekta će biti oko 60 milijuna eura. Novi centar studentima i profesorima Ferita trebao bi pružiti vrhunske uvjete za znanstveno-istraživački rad u područjima naprednih elektroenergetskih tehnologija i sustava, inteligentnih vozila, naprednih industrijskih sustava, robotike, računarstva, visokih performansi, biomedicinskog inženjerstva, multimedijskih sustava te informacijskih i komunikacijskih tehnologija. Svjedoci smo nastajanja novih poslova, novih radnih mjesta u području za koje obrazujemo inženjere. Dakle, mi se kontinuirano moramo educirati kao nastavnici, moramo otkrivati nove spoznaje, probijati nova područja, biti konkurentni na međunarodnoj razini, jer tvrtke za koje mi obrazujemo stručnjake posluju na međunarodnoj razini. Dakle, mi tu ne smijemo zaostati. Nakon izrade dokumentacije slijedi i prijava za natječaj za financiranje samog projekta izgradnje, a koja će uslijediti na području sveučilišnog kampusa. Na toj lokaciji nastavlja se izgradnja i drugih zgrada Osječkog sveučilišta. Sljedeći objekti koji ili fakulteti koji trebaju biti građeni su, osim Ferita, to su Prehrambeno-tehnološki fakultet, tu je Pravni fakultet koji još uvijek nema svoje prostore, koji je dakle tamo dislociran, i odustali smo od izgradnje sportske dvorane u dogovoru sa županijom koja treba biti izgrađena preko puta unutar kompleksa Olta, tako da u tim godinama koje su pred nama, dakle ova tri su u strategiji razvoja sveučilišta. A novi znanstveno-istraživački centar Ferita trebao bi dodatno jačati poziciju grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, ne samo kao centra za IT, već i kao mjesto na kojem se istražuju najnovije tehnologije i obrazuju vrhunski traženi stručnjaci iz tog područja. On će omogućiti i bolju kvalitetu rada i bolji izvorni rezultat. Ono što je važno, da studenti koji ovdje studiraju imaju bolje znanje i da je kvalitetnije na tržištu rada, a svakako potreba za ovim zanimanjima je izuzetno velika s obzirom na ove i velike investicije u gradu Osijeku. Sve velike investicije u posljednje vrijeme, ona s kojom smo već dobro upoznati, investicija američke tvrtke Jabil, isto tako, evo, mislim, prije nekoliko dana predstavljena i buduća investicija tvrtke AMS Gear, su ovdje dobrim dijelom zbog Ferita i stručnjaka koje, da možda grubo tako kažem, proizvodi Ferit. A u prilog nasušnoj potrebi za stvaranjem što većeg broja stručnjaka s područja koje pokriva Ferit, govori i nedavno predstavljena studija tog fakulteta, a prema kojoj se do 2026. godine može očekivati rast broja potrebnih stručnjaka od 162% u odnosu na 2021.